I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na mome kanalu. Ovog puta imamo Maisto Smart Raste. Dosta ima super detalja koji su napravljeni, jako mi se sviđa. Kad sam ga vidio, morao sam ga voziti. Jednostavno, stvarno mi se svidio i to je to. Znači, svidio mi se i gotovo. Morao sam ga kupiti. A stvarno onako su finih detaljima, kao na primjer što se zadnja svjetla i ovaj. Što, tu što piše logo znak Smart. Ovo svjetla su također onako super odrađene. Ah, joj, ima prašine i ovo. Nema mislim. Sviđaju mi se i ovi, kao, kako ovi točkovi. Maisto na autić je dosta ovakvih istih točkova stavlja. Na primjer, evo iznutra je isto super odrađen. Super. Pa dobro izrađen. Nemo šta. Sjedala onako, baš su dobro napravljena. Jeste da fali mijenjač i ručna, ali nema veze. Nisu možda mogli tako sitno nešto ne naprave. A čujte, nije lako napraviti autić. Nije. I to je bilo sve za današnji video, vidimo se sljedeći put, doviđenja.